dalje, nisu buditelji pozdravljeni. Mate krenuo nekuda i televiziju nosi, ona velika televizija, a ga susjed pita, kud ćeš mate s televizijom, je li se pokvarila to? Kaže, ma nije, odo u crkvu. Šta je, nećeš je valjda darovat ovo, kako ima humanitarno i to. Kaže, ma nije, nego u zadnje vrijeme previše laže, pa je nosim na ispovijed. E, zašto sam ovo ispričao? Ha, pogađate vi, jel ne? Nekada čovjek rekne ovo, rekne ono, ljudi ga ne shvate i ne razume, ali onda pokažu svoje lice kad se ono ispušu, pa onda znaju i lajat, i psovat, i svašta čovjeku napisat, jel de? A ko je kriv? Možda nekada i onaj koji servira neku vijest, pa je jasno ne servira, ali opet, bez obzira na to ko daje za pravo nekome da more nekome i mrtve i žive, to ne ide tako. Ali nekada moramo i to podnijeti, jer ljudi moraju se negdje ispuvat na nekome, a nek se ispušu, jel ne? A što se tiče ispovijedi, malo će njima to koristiti, jer ispovijed traži da čovjek mijenja se. Ali koliko vidimo i koliko znamo, teško je promijeniti čovjeka. I stvarno, ne malo sebe analizirajte i vidite. One kvalitete koje ste imali kad ste bili svjesni sebe u najranijoj dobi, od 4-5 godina, 6-7 godina, vi ste isti i danas u 50-im, u 60-im, u 70-im. Malo je se toga promijenilo što se tiče onoga što vam je kao malenima bilo ured i sad vam je ured. Što vam tada nije bilo ured, ni sad vam nije ured. Dakle, teško se mijenja čovjek unutarini. Srce ljudsko, što kaže Sveto pismo, nepopravljivo je. Ali tu uvijek postoji ona nada da se može nešto popraviti, da se čovjek može promijeniti. Pa daj Bože, da može. I ta promjena da uvijek bude najbolje. To želim i sebi i vama. Pa nemojte se ljutiti što sam evo to poželio, jer stavio sam sebe naprijed. Dakle, i sebi to želim i vama. Ali opet će nekome i ovo zasmetati. Šta ćeš, uvijek nekome nešto smeta. Sve vas blagoslovio i čuva Otac, Sin i Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu.